Bog Sandra, ne. čujemo Bog li se, ne. vidimo li se? U dalekoj Švedskoj sve radi, vidim internet, dobro je. I kod je imamo tu tehnologiju ovaj, ovdje isto. Evo ja ću malo zatvoriti vrata, to sam zaboravila prije webinara, tako da možemo početi što se mene tiče, spremna sam. Može, evo, e, mislim da, da su svi shvatili iz, iz naslova i iz prijave na ovaj, koja je današnja tema, znači e, kriptovalute. Naš gost će biti Nikola Škorić, dakle osnivač i CEO hrvatske kripto kompanije ElectroCoin. Dosta je drago što ćemo ovu temu obraditi, zato što inače ne obrađujemo toliko često. Nismo stručni, ni ti, ni ja, Sandra, mislim da mogu to slobodno reći. <laughs> <moje temi>. Najslobodnije. <laughs> da, najblaže rečeno. E, tako da, evo, pozivamo vas odmah da slobodno si e, postavite svoje pitanja u komentarima. Imamo mi neka svoja pitanja, neka pitanja ste nam već poslali u pa ćemo se i njih dotaknit, isto moramo napomenuti da webinar naravno nije nikakva preporuka na kupovinu ni kriptovaluta, ni bilo čega drugoga, nego kao uvijek je čisto edukativnog karaktera. Tako da evo, da ne duljimo previše. Tu nam je Nikola. Nikola, pozdrav, čujemo li se. Poštovanje dobran, čujemo se. Bog. Evo Nikola, hvala ti na dolasku jer se možeš našoj publici predstaviti nekako najkraćim crtama, dosta je zanimljivo da si radio kao nuklearni inženjer, što nije baš neko često zanimanje u Hrvatskoj, pa evo, par riječi o sebi i kako si uopće prešao u područje kriptovaluta. Pa prvo, ovaj, hvala na pozivu. Um, čast mi je biti ovaj, u vašem webinaru i čestitao bi vam na poslu koji radite, uh, jer edukacija osobito ovaj, u osobnim financijama uh, mislim da je jako, jako bitan posao uh, i sretan sam što u Hrvatskoj imamo vas koji se zbilja trudite oko toga i omogućavate ljudima da, da zbilja uče o jednoj zbilja bitnoj, bitnom segmentu života. Jel? Um, ja uh, sam svoje školovanje odradio na FED, eru i diplomirao sam na području kriptografije tako da sam, ono, ta tema me od uvijek zanimala, još ono, od matematičkih natjecanja i tako da je meni to bilo poprilično zanimljivo, ali su me, dobio sam stipendiju od nuklearke, tako da sam onda poslije faksa završio tamo, ali sam nastavio pratiti ovo područje kriptografije, jer mi je bilo interesantno, ono, maltane, maltane ko hobi, nekih deseta godina sam bio u nuklearnoj industriji, mislio sam, ovaj, Uh, ono, htio, to mi je bilo jako zanimljivo i računao sam da znači, će tamo biti do, do penzije, um, ba, baš je ono i challenging posao interesant i interesantni i tako dalje, ali uvijek sam imao prostor za hobije, jel? Uh, razne vrste hobija jedan od tih hobija je u nekom trenutku su postavili kriptovalute. Jer čisto sa tehničke strane kad sam prvi put pročitao Bitcoin white paper i kad sam shvatio ovaj, šta je blockchain, kako funkcionira i na koji način eh, je u biti taj anonimni, eh, eh, anonimni osnivač Bitcoina upotrijebio eh, kripto algoritme koje ja poznajem još od svojih školovanja da riješi zbilja težak problem eh, decentraliziranog novca, jel' to me jako zaintrigiralo, pa, pa, sam počeo se malo, ono, malo to proučavati, čitati više o tome, u nekom trenutku rekao, pa taj da vidim kak, da ja kupim, da ku, ono, kupio sam 100 kuna ovaj, bitcoina i shvatio da tu, mislim da je to komplicirano, užasno, 2013. Ovaj, bilo, kad sam prvi put išao kupiti i shvatio sam da tu, ono, Postoji poslovna prilika naprosto da se da se ta kvaliteta da se ta usluga ponudi kvalitetnije brže jednostavnije i tako dalje ovaj u Hrvatskoj Mislim, marže su bile ono tipa 20% na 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 kripto ja sam imao tu zgodnu situaciju da sam svaki dan putovao si putovao u Sloveniju na posao i tamo sam imao bankovne račune, imao sam pristup njihovoj financijskoj infrastrukturi. Oni su tada već bili u eurozoni itd. i tako dalje i mogao sam tu nekakvu arbitražu uspostaviti i tako dalje. Tako da sam onda bio u stanju uz, u Hrvatskoj ponuditi ono dosta kvalitetniju uslugu i ispustiti cijene i tako dalje i pokazalo se da potreba za tom uslugom postoji. Ja, a, sam osnovao firmu i, i, krenuo, krenuo sa svim tim i par godina sam paralelno ono, išao sam na posao u jer je to, to, je bio moj poziv, to je, to je, bilo ono što ja osjećam kao da ću raditi do kraja života, a sa strane firma rasla, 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 rasla a i onda u jednom trenutku sam morao donijeti odluku da hoću li dalje biti nuklearni inžijer ili ću... u uh, ili ću potpunosti preći u industriju kriptovaluta i tad sam prerezao i eto me sve to i eto, nova, nova karijera i, i, povijest se da. počela razvijati u drugom smjeru. E, dobro, evo, super, hvala ti na uvodu. E, ima nas već tu dosta na kolu. Ja pozivam sve da postavljaju svoja pitanja dok evo, to ni ja ispucam ovih par svojih. Ti si sad već uvodno nabacio par pojmova od, od kriptovaluta preko blockchaina, ali ja bi onako evo da pojednostavimo stvari prvo za moje razumijevanje koja sigurna sam na ovom kolu najmanje znam o svemu a onda možda ima još ko u publici sličnog što su zapravo uopće ovaj, kriptovalute kako bi to najjednostavnije onako šestogodišnjem djetetu ajmo tako reći objasnio ako je, ako je moguće uh -huh. Uh -huh. pa uh, naslov uh, prvog Prvog dokumenta u kojem se ikad spominje prva kriptovaluta to je Bitcoin. Znači Bitcoin White Paper, njegov naslov je Peer-to-Peer -peer Electronic Cash System. I mislim da je to savršeno opis onoga što kriptovalute jesu. Znači, rekao mi jedan put jedan, uh, jedan bankar, postoje dvije vrste novca. Postoji novac na papiru koji držite u novčaniku i postoji novac u banci i to je to. Nema, nema treće vrste novca, znači ili, uh, ili imate papirnati novac koji, uh, koji vi fizički kontrolirate, ovo je moj novčanik, uh, jedini način da mi neko uzme ovaj novac je uh, da mi uzme novčanik. Jel? Ja ako uh, tebi dam 100 kuna, 100 eura, što god, ti to ne možeš mi to, ne, jedino da te uhvatim pa ti uzmem natrag novca. Jel? Sav drugi novac u biti u nekom obliku se nalazi negdje u nekoj banci. I to je elektronički novac, jel? On ne postoji uh, u papirnatom obliku, ali taj novac nije pod vašom potpunom kontrolom, nego ono propadne Ljubljanska banka i onda ti si ostao bez svojih novaca jer su oni pod nečom tuđom kontrolom, jel? Ali taj novac se može sa jednim klikom poslati na drugi kraj zemlje, jel? ja ako želim poslati, ne znam, meni moja baka, hoće poslati džeparac, mora otići na autobus, pa i tako dalje. A elektronički novac ide trenutno. I, I to su te dvije vrste novca. I onda se 2009. pojavila treća vrsta novca, a to je elektronički cash. Što to znači? To znači da kriptovalute imaju svojstvo da, evo ja na ovom tu mobitelu imam nešto kriptovaluta. Jedini način da mi neko uzme te kriptovalute da uzme ovaj tu moj mobitel. Zatim mora ga otključati mojim e, fingerprintom, pa mora otići u mobilni volet pa tamo mora napisati pošalji na tu i tu adresu toliko i toliko kripta, pa to opet mora mojim fingerprintom. Jel? Znači, ja vam fizički niko mi ne može uzet e, te kriptovalute koje su, koje su na ovom mobitelu, a s druge strane su elektroničke. Znači nisu papirnate ko što je, ko što je gotovina. Tako da e, kriptovalute su u principu elektronička gotovina koja funkcionira na peer-to-peer znači, -peer znači ne postoji neka centralna institucija kao što je banka, jer ja kad želim poslat e, 10 eura sa svog, sa svog mobitela, znači ja, ja ovdje imam i mobilno bankarstvo. I na tom mobilnom bankarstvu imam ne znam, 1000 tisuća eura i želim 10 eura poslati. E, tebi Sandra, jel? Ono što ću ja napraviti, ja ću u tom mobilnom bankarstvu utipkat tvoj IBAN, kliknut ću send i onda će moj mobitel javiti banci uh, da pošalje tvojoj banci pa će tvoja banka javiti na tvoj mobitel pa će dobiti push notifikaciju. Tu su tri institucije koje vjerujem. Banka, FINA koja radi settlement banaka i druga banka. Bilo koja od tih institucija može, neće, ali mogla bi ukrasti taj novac. Jel? S druge strane, ja kad šaljem kripto sa svojeg novčanika, ne postoji neka institucija koju ja vjerujem, koja će obaviti taj prijednost, nego to ide peer-to-peer, -peer, sa jednog mobitela na drugi mobitel. Tako da, najkraće rečeno, kriptovalute su elektronička gotovina. Ne znam, jesam, jesam, jesam uspio ovaj... Jesi. Jesi i super mi je to sad što odmah mogu te pitati, sad nadam se da mi to oni neće zamjeriti, je zapravo da li onda kriptovaluta nastala kao izraz nepovjerenja u ovaj sustav koji si rekao ili je to način da se brže, odnosno direktno obavlja transakcija konkretno između dvije osobe? Da. Ili oboje? E, e, Pa motivacija za pojavu Bitcoina je jasna. E, Bitcoin white paper je izašao od 2008. godine. Prva implementacija Bitcoina kao mreže koja funkcionira je bila 2009. I u Bitcoin white paperu prva stranica, možda prva dva paragrafa, recimo treba dvije minute da se to pročita. Jako je, jako je ono insightful, taj, taj dio pozadine. Autor, anonimni autor, još uvijek anonimni autor tog dokumenta, kaže naš financijski sustav funkcionira na povjerenju Vidjeli smo kako je to završilo 2007 ja. Uh, ono, ljud, ljudi su izgubili svoje živote zbog činjenice da cijeli naš financijski sustav se gradi na povjerenju između institucija koje ne, nekad nisu možda baš institucije kojima bi trebalo vjerovati. Jel? Uh, ne piše to tim rečima, ali to je, to je nekakva poanta. Jel? Znači naš cijeli financijski sustav funkcionira kroz intermedijare kojima vjerujemo. Hajde da probamo napraviti, to jest evo ovdje, ja sam napravio, uh, platnu mrežu koja ne zahtiva nikakvo povjerenje prema nikome. E, tako da da, u pravu si, motivacija definitivno je bila u banking, kri, bankovnoj krizi 2007. E, naravno, e, Bitcoin se gradio na, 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 ovaj temeljima nekih drugih sustava koji su postojali i prije, ali da, indikativno je da je baš onda 2008. konačno, po prvi put u povijesti, riješen problem decentraliziranog novca. Super Nikola, hvala ti na, na ovakvom dobrom opisu, evo rekli smo da ćemo kasnije pitanja publika, ali evo jedno koje se baš nadovezuje direktno na ovo što si ti rekao, što se događa ako se izgubi mobitel, evo ovako ono dosta konkretno pitanje. Pa isto, isto ko ako izgubim ovaj novčanik, vlasništvo ima, ima neke svoje posljedice, jel? Ja ako izgubim novčanik, izgubio sam osobnu, moram ići na MUP, izgubio sam kartice, moram ići u banku, izgubio sam cash, ne mogu otići nigdje da mi ga vrate. Ne mogu ja otići u banku i reći, prosim, ja sam izgubio 100 euro novčaniku jer bi mogu dobiti natrag. Ne, moja je odgovornost da ja, da ja pazim na ono što je moje. Jel? Sigurnost koju pružaju banke, ima svojih prednosti, naravno. Nisam, ja, niti, niti je to poanta tvorca Bitcoina da banke ne služe ničemu, apsolutno služe nečemu. Ja. I sad tu postoji, još ja, kad smo absolvirali da je apsolutno moja odgovornost da se brinem za svoju imovinu, there's a catch, tehnologija kriptovalutana nam omogućava da si ja backupiram svoj novčanik. Znači, ja mogu uzeti ovaj, tu, to jest, ovaj tu svoj kripto i mogu napraviti kopiju, na drugom mobitelu i u slučaju da izgubim ovaj mobitel, još uvijek ima ono, onaj. Ali onda moram paziti na dva mobitela, da mi neko ne ukrade. <laughs> Jel? Znači, e, mogu apsolutno doma u, svom novčani, u svojoj ladici imati imat kopiju svojeg novčanika, ako izgubim mobitel, mogu čak tu kopiju isprintati na komad papira i staviti u ladicu. Recimo, ja, ja ono, reći ću otvoreno, ja kopije svojih... E, E, voleta na kojima držim sredstva, imam fizički dislocirano na nekoliko mjesta u Hrvatskoj. Jel? E, za slučaj, to sam napravio nakon potresa, priznaću. <laughs> nakon potresa u Zagrebu, malo sam razmislio, vidiš, e, svi moji Kijevi su u ovoj zgradi. Ne, ne do se sruši, e, ono, ostao sam bez svega. Tako da, kriptovalute imaju tu prednost nad gotovinom da se mogu backupirati. Da, to je ono o čemu često i Sandra ja pričamo, ta diversifikacija imovine, jel? I koliko recimo i naših građana ima gotovo cijelu svoju imovinu u, u nekakvoj nekretnini, jel? ili štednje na banci koliko god ona bila sigurna, ali dalje je to samo, samo na jednom mjestu, tako da definitivno potrebno je diversificirati rizike i gdje to možemo. E, pa evo dotakao se bio e, blockchaina, to je samo si spomenuo, je taj, taj pojam, je nam možeš isto ovako jednostavno kako se nam objasni kriptovaluta, objasni zapravo tu infrastrukturu i za kriptovaluta, dakle taj, blockchain, što je to zapravo o čemu se radi. Uh -huh. Pa prvo bih htio, uh, htio bih reći da je to, uh, hvala vam na zanimljivom pitanju, to je vrlo zanimljivo pitanje s jedne strane, uh, s druge strane, mislim, htio bih naglasiti da nije toliko bitno i svakako ću ga ogovoriti detaljno, zato što mislim da je vrlo zanimljivo, ali Često, često se upućuje ta kritika znaš kriptovalute su prekomplicirane da niko ne razumije taj blockchain niko neće htjeti koristiti kriptovalute što je slično argumentu znaš niko ti ne razumije core banking sustave kako funkcioniraju interbanking settlement međunarodne platne mreže niko to ne razumije niko neće htjeti koristiti banke ne, ne stoji Jel tako da, da bi ljudi koristili uh, kriptovalute apsolutno nije potrebno razumjet blockchain ali pitanje je jako zanimljivo, zato što je, to je ono što je mene u principu privuklo u cijeli taj svijet. Kako, kako sad? Znači, ljudi, računalne mreže postoje, ma ja reći, od 60-ih. Znači, bar 50 godina, jel? I 50 godina nije, nije postojalo ovaj, nije postojao decentraliziran način da se, prenese, da se prenese novac. I kako je to riješeno? Koristeći blockchain. Spomenuo sam već prije, recimo ja sad pošaljem 10, 10 eura ovaj, Sandri. ja tu transakciju na mobitelu svom, ja napišem, složim kroz mobilnu aplikaciju transakciju, kliknem pošalji, potpišem digitalno što već, jel? zatim banka provjerava da ja zbilja tih 10 eura na računu. I zatim ta banka pošalje to drugoj banki, pre, banci preko fininog nekakvog komunikacijskog sustava koji provjerava da ta banka koja je poslala ima dovoljno novca. Jel? Tu imamo u principu dvije razine ne, nekakve namjere. E, ko obavlja sav taj posao, e, posao ako izbacimo e, institucije kojima vjerujemo? Jel? Kako, kako ja sad po, pošaljem, evo, pošaljem Toniju jedan Bitcoin. Jel? Ko zna da li je ja taj jedan Bitcoin, e, kako će mi to provjeriti da li ja to imam? Jel? Ma tako što ću u principu sve transakcije, sve Bitcoin transakcije od početka vremena, od 2009, su javne. Znači, ja da bi imao jedan Bitcoin, ja sam ga morao dobiti od nekud. Znači, ja mogu pokazati transakciju u kojoj piše da, meni, da, je meni neko poslo, ovaj mi je poslo pola Bitcoina, ovaj mi je poslo pola Bitcoina. Znači, svi mogu nedvojbeno utvrditi, cijeli svijet može utvrditi da je ja jedan ja Bitcoin. I onda ja kažem, evo ja sad svoj jedan Bitcoin šaljem Toniju i onda svi mogu vidjeti i reći, dobro je, čovjek ima poslo i sad više nema, sad mi to pratimo. Jel? I te, te transakcije ovaj, se zbog praktičnosti zapisuju u blokove. Jel? Neko mora zbilja i provjeriti da, da, su te transakcije valjene. Neće ja, ne, neću ja ići ručno sad provjeravati da li ti to ni zbilja imaš te bitcoine koje si rekao da imaš, nego postoje servisi koje zovem rudari. čiji posao je da kad ti napraviš novu transakciju i kažeš ja šaljem tebi jedan bitcoin, onda rudar provjeri da ti zbilja imaš te bitcoine, da si ih dobio. On u principu obavlja tu dio posla banke jel mm -hmm. imaš u redu znači tvoja transakcija je valjena i e, mi ćemo je onda staviti na popis svih valjanih transakcija jer sam ja upravo sad to utvrdio tako da svi znaju da ne moraju svi gledati od početka vremena nego da, da, da mi vjeruju znaš kao ja rudar sam rekao da ova transakcija valja i ljudi će mi to vjerovati sad zašto bi ljudi vjerovali rudaru upravo smo sad rekli da ćemo napraviti e, sustav gdje nema, gdje nema povjerenja zato što osim tog jednog rudara postoji još tisuću drugih rudara i svi oni se natječu da poslože te transakcije u blok tako da bude istina. Jel? I ako, neko, ako neki rudar laže, skočit će njih 999 i reći će, ne, ništa ovo, evo, evo, evo moj blok. Onaj rudar koji prvi uspije objaviti blok sa ispravnim transakcijama dobiva nagradu. Tako da je sustav posložen tako da postoje financijske incentivi, ne znam kako kaže na hrvatskom, um, no, poticaj. poticaj. Postoji financijski poticaj e, da ti rudari te transakcije validiraju ispravno. Jer e, ako je luda, rudar lagao i ako je rekao evo ova transakcija je valjana, u biti nije, skočit će svi na noge, nemojte njemu dati pare, mislim, mi smo to, ali tu nastaje onda taj nekakav e, konsenzus mehanizam gdje s poticajem financijske dobiti se osigurava poštenje u, jednom širokom distribuiranom sustavu. Jesi to malo pojednostavio, naravno. Tema je jako zanimljiva, jako fascinantna. Kome sam uzbudio mašto i zainteresirao ga za ovo, nek uđe malo dublje u tu temu, jer ima kvalitetnih predavanja na tu temu, treba jedno 20 minuta da se to malo detaljnije nacrta i tako dalje, ali ovo je otprilike taj neki kostur. Znači, sve transakcije su javne, svatko može provjeriti da ja imam kripto koji šaljem i da je ta transakcija valjana, ali se u principu oslanjamo na rudare da te sve transakcije strpaju u blokove i popišu evo ove transakcije su valjane. Jel? Ne znam da se odgovorio to na pitanje. Da, definitivno si odgovorio na pitanje. Ovo što si rekao, ne znamo ni svi kako funkcionira jel? bankarski sustav, pa ga svakodnevno koristimo ili, ili sto drugih tehnologija, ali opet zanimljivo je, barem čut, što stoji nekako u pozadini. Evo, možemo dalje, Sandra, mislim da je tvoje... Pa da, najbolji. mislim ovo što često ljudi poistovjećuju Bitcoin sa, pardon, blockchain sa kriptovalutama, to ne mora nužno biti jedan na jedan, jer kao što si rekao, primjena može biti u, u milion drugih stvari. To smo vidjeli. I ono, veselimo se tome jer, što kažeš, daje neku brzinu i pouzdanost vremenom. Evo sad, ali ono pitanje da idemo malo dalje, što mene osobno najviše zanima je ta volatilnost kripto, kripto tržišta, odnosno cijena, nazovimo to tako, jer ja sad ako i pratim, pratim Bitcoin, ne pratim, moram priznati ove druge kriptovalute i sad recimo o, prošla godina mislim da je završila sa nekih 80% u minusu što je možda dobar trenutak za nekog započeti ulagati, ali sigurno je loš trenutak za nekog koji je možda baš malo prije tog, trena, tog nekog vremena investirao, jer ljudi obično misle ako nešto padne 80%, treba 80% narasti da bi došao na istu razinu, međutim u slučaju da si investirao u najgorem trenutku, na primjer prošle godine tebi bi trebalo, ne znam, 400% rast Bitcoina da dođe samo na nulo. E sad, znači ta volatilnost, kako, kako ti vidiš ono kako njome općenito upravljati, što je ne znam po tebi ono bilo, što se događalo u prošlosti i kakva su neka predviđanja u sljedećim godinama, zato što ono mi samo čujemo neke razne nabacivanja s nekim ciframa, ako se ne varam sad je trenutno Bitcoin na 30 ne znam nešto, 5 možda tisuća, dosta je rasto ovaj zadnji tjedan e, pogotovo, a prije, ne znam, početkom godine bio je na 16 tisuća. E, sad kad to pretvorimo u stvarne novce, to zvuči ono drastično velike razlike. Pa ako možeš, mene zanima upravljanje rizikom kad pričamo o investiranju možda u kriptovalute, evo najviše. Da, pa upravljanje rizikom samo po sebi je iznimno teška tema i u manje volatilnim klasama. Jel? Upravljanje rizikom u kriptoindustriji je ogroman problem. Za retail investitora ne Ja. I iz tog razloga u kriptovalute ne treba ulagati više nego što ste spremni izgubiti u potpunosti. Jel? Kripto uh -huh. definitivno nije investicija za svakoga. Kripto je investicija za onoga ko ima jako visok apetit za rizik. Jel? Ko želi sigurnu investiciju, ko želi sačuvati vrednost svojeg novca, neće ulagati kriptovalutu vrlo jednostavno jel nije mislim postoji spektar jel postoje manje rizične investicije postoje najrizičnije tradicionalne investicije i onda još dalje se nalaze kriptovalute, jel i toga treba biti svjestan mislim da moj dojam je da su kripto investitori toga ne u velikoj većini nego svi svjesni. Ja ću reći, ja u svojih deset godina bavljanja ovim poslom još nisam sreo osobu koja mi je rekla: pa kako to sam, kako to sad je kripto izgubio 80% posto vrijednosti niti jednu osobu zato što je ono ljudi prije nego što ulože pogledaju graf pa vide ne. Možda neko koji je ulagao 2011. <laughs> da, <ne. laughs> Ali e, ja, ja sam firmu pokrenuo 2014. E, e, I tad su u, u kripto ulagali isključivo najveći entuzijasti koji su e, bili e, poprilično informirani. Kako vrijeme prolazi, tako razina eduka, educiranosti e, investitora pada. To je definitivno. Ali isto tako e, razina općeg znanja o kriptovalutama raste. I uh, uh, masovni mediji su zbilja obavili jako dobar posao prenošenja informacije da su kriptovalute visokorizična investicija. Tako da ne bi rekao da ima puno, uh, puno investitora koji sa kriptovalutama baš nisu svjesni rizika u koji ulaze. To, to je moj dojam. Jel? Um, uh, ima svakako onih koji krivo procjenjuju rizik. Koji, koji misle ja sam spreman na taj rizik, kripto će narast, ja ću samo zaraditi, neće to sad pasti i tako dalje, toga ima jako puno. Ali ti ljudi onda kad, kad izgube svoju investiciju i kad vrijednost padne i tako dalje, nikad oni ne kažu pa nisam ja znao da će to tako pasti. Nego, krivo sam procijenio jel tako da tu je, tu je potrebno uh, napraviti distinkciju između ljudi koji nisu svjesni rizika što mislim da je kod kripto investitora near zero, vrlo nisko uh -huh. i ljudi koji uh, preuzmu preveliki rizik jel to, toga ima dosta apsolutno uh, i mislim mi smo mi tu uh, ja mogu reći uh, ono, anegdotu koja se zna ponavljati u, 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 našem, u našoj industriji, a to je, dolaze vam ljudi koji ne da žele kupiti kriptovalutu. Ako neko želi kupiti kriptovalutu i dođe kod nas u elektronu, mi ćemo mu kriptovalutu prodati, tome služimo. Nećemo čovjeku reći na šta nemoj kupovati kriptovalutu. Ali ako primjećujemo da se radi o prevari, da čovjek hoće kupiti kriptovalutu i onda ju uložiti negdje jer mu je neko obećao neki ono da će zaraditi u tri dana 10x, mi isto kada kad primjećujemo takve stvari, prvo odbijamo transakciju, drugo radimo na tome da osobi objasnimo da, će, da, da je žrtva prevare. Jel? Nejednom smo imali situaciju gdje nam osoba uh, prigovara i ono, maltene ne vi mene želite spriječiti da ja zaradim novac, mi, dobro, ok, vi ćeš, ono, zovi policiju što god, mi transakciju nećemo odraditi jer na a nama to ne treba u životu. Ovaj, i čovjek, i čovjek ne odradi s, s, nama transakciju, ode negdje drugdje, nama se vrati za par dana i kaže, vi mene niste dovoljno upozorili. Čovječe, odbili smo ti transakciju. Znači, ne, ne znaš šta ne mm -hmm. ti više napravim. Jel? Tako da da, apsolutno, ima jako puno ljudi koji, i koji ulažu u prevare i tako dalje, i koji ulažu u kriptovalute s tim da se preračunaju oko, oko svojeg rizika. Jel? Da, mislim, ja, sam, ja, spadam u ove konzervativne, i, iako i mislim da, da ono, neki mali dio portfelja, ako što si rekao, novca koji sam možda spremna riskirati potpuno izgubiti, bi stavila u tako nešto. Ono, što mene osobno muči, ovaj, pa kažem, zato je možda taj komentar oko cijene, koju sigurna sam da ne znaš, jel nemaš kristalnu kuglu, imaju A to, samo da, da ne, ne to sam preskočio, ne Vidaković. <laughs> da, znam da sam zbog toga preskočio. Ali ono što me muči je što je ta intrinzična, ono, nazovimo, suštinska vrijednost. Jel, kad bi mi rekli, kad bi ogolili ono, Može li Bitcoin doći, a Bitcoin sad uzimam kao primjer jedne od valuta koja je najpoznatija, doći po apsolutno na nulu Ili postoji nekakva ono suštinska temeljna vrijednost gdje, ona, gdje će on uvijek vrijediti nešto? To je ono što mene osobno najviše muči kad pričamo mm -hmm. o cijeni kriptovalute. Mm -hmm. Pa ako možeš evo pojasniti. E, jasno, da. Imam dva odgovora na to pitanje. Onaj konzervativniji je distribuirana platna mreža. Znači jedini način da vi prenesete vrijednost na daljinu bez da se oslanjate na neke treće strane su kriptovalute i ono, mislim, je vidljivo. Vi danas već imate neke servise koji vam omogućavaju, recimo, prekogranična plaćanja, i tako dalje, koristeći kriptovalute i koji su, koji su pouzdani i brži i sigurni od SWIFT, međunarodne ovaj, platne mreže. Jel? Tako da, Bitcoin za početak ima tu intrizičnu vrijednost da je definitivno najsigurnija decentralizirana platna mreža. Koliko to vrijedi, kako ćemo odraditi fundamentalnu analizu i kolika je realna vrijednost Bitcoina u tom kontekstu, to uh, koplja se lome i tako dalje, fundamentalna analiza je uh, dosta uh, ovako, stvar Umjetnost za iz, i matematika, da. Da, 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 da. Ove, Ali to definitivno postoji neka vrijednost. Zatim, osim Bitcoina, postoji druge kriptovalute, e, recimo Ethereum blockchain, drugi najveći blockchain nakon bitcoina. Ima smart kontrak, sad da ne ulazimo u to, nemamo dovoljno vremena. Ali na temelju, na, na, na Ethereum blockchainu je nastala cijela jedna nova industrija koju zovemo decentralizirane financije. Koja opet tema, tema za sebe, potičem ljude da guglaju decentralizirane financije, jako, jako zanimljiva tema. Nudi potpuno novu klasu financijskih usluga u potpunosti decentraliziranih koje se izvršavaju u ovom konkretnom slučaju na Ethereum blockchainu, a sve naknade na Ethereum blockchainu plaćaju se Etherom. Tako da tu opet možemo napraviti neku ovaj, fundamentalnu analizu i doći ćemo do broja koji je veći od nula. Jel? Um, to je prvi odgovor na to pitanje. Postoji škola mišljenja koja tvrdi da bitcoin ima uh, puno bitniju uh, puno bitniji fundament. A to je činjenica da, da će Bitcoina ikad na svijetu biti 21 milijun. Naime ako gledamo u perspektivi od 100 godina sve gubi vrijednost sve. Ono nekretnine, zlato sve gubi vrijednost u um, Um, ono realno jel e, zašto zato što e, mislim ono sada ne ulazimo u, u te procese ono zlato se kopa ne znam nekretnine pada im vrijednost amortizacija i tako dalje jel jedina stvar na svijetu koje, ko, koja će uvijek biti jednaki broj i koja ne trune koja ne propada je u principu Bitcoin. zato što je u elektroničkom obliku i on ne može istrunuti, to su nulje jedinice negdje, a nemoguće ga je stvoriti više od 21 miliona, jel? Meni osobno je to razumljiv argument, mogu razumjeti da je nekima nategnut, ali ono, kao što sam rekao, fundamentalna analiza sama po sebi je meni već malo nategnuto pitanje, jel? Uh, pa ako već idemo raditi fundamentalno analizu, mislim da je i ovo isto jedan kvalitetan argument koji treba uzeti u obzir. No, all that being said, uh, ja bih rekao također i da, um, da je meni to pitanje, onak, Bitcoin je vrijedan onoliko koga neko spreman platiti za njega. Ne? I ako bitcoinu vrijednost padne na 1 euro cent, ok, super, ali još uvijek će se moći plaćati s njim decentralizirano. Još uvijek će se moći prenositi vrijednost iz Hrvatske u Kinu u roku od par sekundi, potpuno sigurno. I ako Bitcoin upadne vrijednost na jedan cent, onda malte ne, maltene, malte, nego besplatno. Što nešto vrijedi. I super. Iskreno, ono, za recimo te neke stvari koje mi radimo, a to je pla, kripto plaćanje i tako dalje, nam bi pasalo da vrijednost Bitcoina padne na jedan cent super, bit će puno lakše koristiti tu mrežu, riješit ćemo se zagušenja i tako dalje, jel? Uh, svijet ide dalje, jel? Tako da, uh, ok, pitanje fundamentalne analize vrijednosti Bitcoina i otkud Bitcoina vrijednost je svakako zanimljivo uh, i zato sam i odgovorio na pitanje, ali meni osobno nebitno zato što mislim da uh, Bitcoin jako lijepo funkcionira i, i čak i da nema nikakvu intrinzičnu vrijednost i čak da je tu samo zato što eto nekoga želi kubiti prodati pa se formirala slobodna vrijednost. Mm -hmm. Super, mislim, spomenuo tu dosta nekakvih potencijalnih upotreba, to jest i neke koje trenutno kripto ima, znači nekako transfer vrijednosti, spremište vrijednosti, jel, do duše sa, sa svojom volatilnošću e, koje smo spomenuli, dotaknuo se kratko i decentraliziranih financija, e, tako da već si djelomično odgovorio na ovo pitanje, ali bili možda još tu nadodao nekakve potencijalne još primjene kriptovaluta, odnosno tehnologije blockchain koje ti vidiš u budućnosti e, da bi mogli imati nekakvu širu i značajnu primjenu. Um, baš jako nisam fan predviđanja, osobito ne u industriji kriptovalute, zato što se pokazalo da uh, u našoj industriji um, ajmo reći, postoje, postoje nekako dva glavna dijela naše industrije. Jedan je onaj koji, koji je svima vidljiv u medijima, um, to su te burze, mjenjačnice ljudi koji investiraju, ljudi koji su zaradili, ljudi koji su izgubili novce i tako dalje. Znači, postoji taj um, investicijski, spekulacijski, um, ta, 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 zajednica, uh, ljudi koji su naprosto došli i zaraditi novce, pa su ih onda ili zaradili ili izgubili i cijela infrastruktura koja ih obslužuje. S druge strane, postoji ta druga grupa ljudi uh, koja je puno slabije, koja je gotovo nevidljiva u medijima, a koja u principu daje tu fundamentalnu vrijednost. Uh, kriptovalutama, to su ljudi koji grade projekte na, uh, na blokčenima, koji grade nove blokčene, koji, koji, koji u principu grade usluge. jel. Uh, I to je ono u što se većina, po mojem iskustvu, većina ozbiljnih kriptoinvestitora zaljubi, su u principu ti, ti projekti. I ono što se pokazalo je da se u tim projektima uh, pronalazi uh, veliki broj baš iznimno inteligentnih ljudi koji rade frapantno interesantne stvari. Recimo, ok, osnivač Bitcoina je anoniman, napravio čovjek Bitcoin i nesto sa, sa zemlje. Osnivač drugog najvećeg blockchaina, Ethereuma, je poznat. Vitalik Buterin, jedan od najinteligentnijih ljudi na svijetu. Znači, slušat svako njegovo predavanje je ono ne pretjerujem kad kažem ekstatično iskustvo. Zato taj taj čovjek je ono hodajući mozak i on je on je došao uh, 2013. i rekao znate šta? Uh, Dajte idemo idemo napraviti ono decentralizirano svjetsko računalo koje će omogućiti potpuno novi set financijskih usluga. I um, ono naravno da ozbiljni investitori se ga smijali, on nije dobio potporu niti jednog ozbiljnog venture capital fonda ali je dobio potporu ljudi koji su tad već bili u industriji kriptovaluta i koji su razumjeli o čemu on priča i koji su rekli ljudi ovo je genijalno. Mi ćemo za pet godina imati potpuno novi financijski sustav koji će ovaj dečko napraviti. I da li su to je bio prvi ICO? da dali su mu hrpu Bitcoina, evo ti pa ti izgradi taj svoj Ethereum o kojem pričaš. I mi danas imamo Ethereum i na njemu imamo ono hrpu zanimljivih stvari. Takvih ljudi, kao što je Vitalik Buterin, ima tisuće. U našoj industriji. I oni uh, svakih par mjeseci izađu s nečim što je ono mind blowing. Što meni, ja, ja, ja mislim, nažalost ili na sreću, vodim firmu od 30 ljudi, uh, ono, nemam baš puno vremena za, za, či, za praćenje kriptovaluta kao što sam imao dvije 2014 kad, i 15. i 16. 17. i tako dalje, kad sam ja noćima čitao po Twitteru šta se deša, šta su ovi ljudi sad napravili, pa možete vidjeti to, skupio se community ljudi oko mene i tako dalje, počeli smo, uh, mislim, ne oko mene, nego našao sam prijatelje s kojima sam pričao o tome i tako dalje, uh, Stvari koje nastaju uh, u, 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 kripto zajednici su užasno fascinante. I jako mi je teško onda zato odgovoriti na ovo pitanje, što to oni uh, ljudi koji, koji, koji osmišljaju ono next big thing, i slijed, sljedeću veliku stvar koja nas čeka sljedeće godine su toliko pametniji od mene, da ja ne mogu uopće niti, niti krenuti zamišljati šta bi oni sve mogli smisliti. Ono što sam sto posto siguran je da će biti užasno impresivno. Dobro, ja sad ne mogu ne pitati pitanje koje je bilo na našem zadnjem webinaru, to tojest komentar, a to je FTX i SBF. I ne znam zašto svi imaju te kratice u tom <laughs> svijetu, jer ovaj, kako se zove, CZ ovaj iz binance -a. Uglavnom, čovjeku prijeti ono stoji koliko preko 100 godina zatvora. Moj osobni stav je da ih treba i više dobiti, bez obzira na životni vijek, jer je dosta štete napravio, ajmo reći, u tom svijetu li, i povjerenju i u ovo što ti konkretno radiš i tvoja firma. Tako da, Sigurna sam da imaš ono stav o tome, sada je možda ono, moj je više onaj stav nekog revizora koji gleda kakav manjak kontrola postoji i koliko je to tržište apsolutno neregulirano i sigurno da neki oblik regulacije treba uvesti, ali sad je pitanje ono koliko je to zapravo, kao što si rekao, sav taj, taj koncept je nastao na nekoj ideji da se, da se to izmakne iz nekog današnjeg jel, reguliranog sustava i da to bude samoregulirani sustav, na kraju ispadne da ta samoregulacija baš ne funkcionira ili gomila ljudi ostala bez para u konkretnom Aha. slučaju što ne znači jel da da je to sve znači svaka firma prijevara ali je činjenica da je on po meni da je to ogromna prijevara i ogroman loš, loš utjecaj na, na evo, ovo što možda radiš da um, pa spomenuo sam već kripto je nastao sa idejom da se nadomjeste da se u principu u potpunosti izjednačuje izbace nekakvi servisi kojima moramo vjerovati ja, mislim da je naša firma najbolji primjer. Zvuči će, će malo ko reklama, ali u dvije rečenice. Kako funkcionira naša bitcoin minjačnica? Mi nemamo um, korisničke račune. Znači vi kad dođete kupiti kripto na bitcoin minjačnici, mi vas prvo natjeramo da si napravite svoj mobilni wallet. I zbog toga gubimo dosta novca zato što ljudi žele da čuvate njihov kripto. Za njih. I ok. Uh, mi smo sad u fazi izgradnje nove platforme i vjerojatno zadnji u industriji ćemo postati uh, ono klasični brokeraj gdje vi stavite svoje eure pa kupite kripto pa mi čuvamo za vas vaš kripto. A to je u principu protiv svega što mi u kripto industriji gradimo zadnjih 13 godina. Jel? Uh, jedna od prvih krilatica nastalih u kripto industriji je not your, coin, uh, not your keys, not your coins. Not your keys, not your crypto. Uh, keys u smislu digitalni potpis koji ima se transaj. Znači, not your wallet, not your crypto. Um, I zato kad smo dizajnirali Bitcoin minjačnicu, mi smo rekli, ok, mi ćemo ponuditi vrlo jednostavan servis, gdje ti dođeš, kažeš, hoću 100 kuna, evo ti moja adresa, to im pošalji kripto. Jel? Uh, I velim, opirali smo se, evo do sad, sad izlazimo s tom novom uslugom, gdje ćemo mi omogućiti klijentima da oni nama daju svoje novce, pa da ih mi čuvamo za njih, pa da mi onda on kaže kupi mi jedan Bitcoin, pa mi ja kupi jedan Bitcoin, pa je taj jedan Bitcoin kod nas i tako dalje. Jel? Blockchain ne samo da omogućava uh, da vidite sve transakcije, nego ovaj uh, pokret decentraliziranih financija koji sam već spomenuo omogućava da vi u, u potpunosti na blockchainu i trgujete s kriptovalutama. Postoje decentralizirane burze. Najpopularnija decentralizirana burza se zove Uniswap. I oni imaju promete otprilike kao London Stock Exchange. London Stock Exchange je mastodont, jedna od najvećih, mislim, treća najveća burza u Europskoj Uniji, jel? Uniswap ima promete na razini uh, London Stock Znači ne pričamo o, o nekoj šali pošalici, jel znači radi se o, um, o, o ozbiljnoj instituciji koja je potpuno decentralizirana, gdje vam nitko ne može uzeti vaša sredstva. Znači postoji infrastruktura da vi dođete na servis kao što je naš, uh, pošaljite nama svoje eure, mi istog trena vama šaljemo vaš kripto, zatim vi sa svojim kriptom trgujete na decentraliziranim burzama i niti u jednom trenutku niste izloženi riziku od gubitka svojih sredstava. E sad, pokazalo se da ljudi više vole da neko drugi to radi za njih, zgodno je sučelje, u SBF-a su investirale neke, u FTX su investirale neke ozbiljne firme, investitori, mora da se tu radi onda o ozbiljnoj burzi, o ozbiljnim ljudima, ja ću njima dati svoje novce da mi ih čuvaju. Jel? Mislim da to ide protiv, protiv svega što mi pokušavamo izgraditi u kriptoindustriji, zato što cilj je upravo da, da izbjegnemo da moramo vjerovati nekome. Jer kad god imamo sustav povjerenja, pojavit će se varalice kao što je uh, uh, SBF. Uh, najveći, ono ne, Možda i najpoznatiji financijski profesionalac u SAD-u, čovjek koji je bio uh, predsjednik uprave Nazdaka, čovjek koji je bio kandidat za predsjednika Securities and Exchange Commission, se zvao Bernie Madoff i bio je najveća varalica u povijesti svjetskih financija. Ako se to desilo na, na, na Wall Streetu, ako su ljudi koji su zaradili milijarde, znači da pričamo o nekim došljacima s ulica, pričamo o nekim od najvećih svjetskih umova, ako je njih uspio prevariti Bernie Madoff, onda svakako možemo očekivati da će u industriji kriptovaluta biti toga. I zato ljudi, nemojte držati svoje novce na kriptoburzama. Evo, da. to je komentar. Da, uvijek je potrebno biti na oprezu, neovisno u kojoj smo industriji. Sandra, hoćemo li možda prijeći na, na, nagradni kviz? Ili ćemo još... Može, samo da, evo, da kažemo, vi ima par pitanja koje sigurno ovaj, želimo te postaviti iz publike, tako da ja predlažem da krenemo s kvizom prvo, da se malo i ti odmoriš, pa onda, onda, ćemo evo, nastaviti sa još ovih par koje smo dobili, koje mislim da su interesantni da, da čujemo. Tako da, Može. Toni, pokreni mašinu, ja ovako prvo da zahvalim Elektrokojnu na lijepim nagradama. Ja mislim da će biti svi ovi koji odigraju kviz vrlo zadovoljni, a naročito pobjednik koji će dobiti duksu, sučane naučale, pop socket što sam morala googlat što je, keychain i tote bag, drugo mjesto t-shirt, mousepad i čarape i treće mjesto boca, notezi, kemijska. Tako da ima mjesta za nagrade za sve, ali morate biti brzi i morate biti točni. To je pravilo ovog kviza. Evo, Toni, predajem palicu tebi. Tako, evo, znači, stavili smo već u, u prvi komentar, znači, podatke za, za pristup, idete i tu na ekranu, možete li skenirati QR kod ili samo otiđete na stranicu slajdu.com i upišete ovaj tu broj. Evo, još ćemo jedan put to zalijepite u komentare pa da imate pa ćemo se nakon toga fokusirati na, na vaša pitanja to je bilo poprilično i sad znači tokom webinara i neka koje smo dobili u naprijed, bilo je to stvarno nekakvih ovaj, vrlo vrlo zanimljivih neka su i škakljiva bila pitanja ali definitivno pokušat ćemo odgovoriti što je moguće više Kviz je tri pitanja, kao inače, kratko e, i slatko, e, možda se krije koja tu zamka. E, treće pitanje, možda malo onako za, za veće poznavatelje kripta, malo teže, ali evo morali smo nekako ovaj, diferencirati e, da vidimo da ne bi bilo da imamo sve sa tri točno. Htjela bi da me pohvališ da sam i na treće uh, sasvim slučajno točno odgovorila u ovom tesnom našem <laughs> pripremi za kviz, <laughs> ali je, sigurno ne znam odgovor. Sandra, ovaj, nisi baš bila odušeljena kad sam ti dao kviz ovaj, da, da isprobamo, ali evo, prošla si tri od tri, tako da nadam se da se, da se nećeš i ti sad prijaviti tu sa gledateljima. Neću, neću sad. Ok, evo, Dobro, mislim evo. Da, da možemo lagano krenuti pa idemo na, na, prvo pitanje, mislim da 15 sekundi. Kako se zove tehnologija na kojoj su bazirane kriptovalute? Artificial intelligence, blockchain ili internet of things? Prvo pitanje je poprilično bazično. To bi, vjerujem, trebali, trebali, svi znati, ali postaće malo, malo teže na drugom i trećem. Znači, blockchain, jel? Svi ste to znali. Znači, da ponovimo, buduje se i vrijeme, jel? Tako da, ako bude izjednačenih, vrijeme će presuditi ko je prvi, ko je drugi, ko je treći. Idemo odmah na, na drugo pitanje. Na kojem se mjestu u EU nalazi Hrvatska u smislu udjela građana koji investira u kriptovalute? To nismo stigli spomenuti, danas je jako bilo u planu, ali nedavno sam pisao tome na, na LinkedInu i nekakvim drugim mrežama. Pa evo, ako je slučajno ko naletio, da vidimo. Jedino mi je zanimljivo odabir ovog zlatnog rata u kontekstu ovog pitanja, ali da ćeš mi objasniti kasnije. Čisto sam Hrvatska, to je prva slika koja je izašla, pa rekla ajde, Hrvatska. Znači, da, to će on govoriti drugom. Svi očekujemo da je Hrvatska na posljednjem mjestu kao nekakvim statistikama Europske unije. Ali evo, zanimljivo je, Slovenci su prvi, znači s 18% građana koji investira u kripto, Hrvati drugi sa 17% prema podacima eurobarometra. Ja? I treće pitanje, vjerojatno najteže, prvo da vidimo kako stoji e, tablica, znači dom ognjen e, vode, jel? Josip je zona jedini još koji imaju 2 od 2. I treće, znači kriptovaluta Ripple, to je stek XRP, se nalazi na kojem mjestu po ukupno tržišnoj kapitalizaciji, dakle trenutno, jel? Znamo da se to dosta često mijenja u kripto svijetu. Sandra ovo znala bez ikakvih problema, jel tako? Da vidimo, treće, peto, sedmo ili deseto. Točan odgovor je peto, vidim da je dobra bila distribu distribucija, znači kao ovaj, zvonolika krivulja jel, oko, oko točnog odgovora, kako treba očekivati. Evo malo manje od pola vas e, se to znalo. Evo, to su znači pobjednici, e, javite nam se, dakle vas, e, troje prvi, dakle ponaljamo, troje prvi dobiva nagradu. E, možete ili kroz komentare ili na našim društvenim mrežama nas javite da ne ostavite podatke pa u dogovoru sa, sa ćete evo, preuzet svoje nagrade. Evo, ja sam ostavila i mail, ako neko želi, može i na mail ili kod mene to ni ostaviti svoje, pa se javi, pa ćemo mi dalje iskoordinirati, super. Uh -huh. Dobro, pitanja su, kažem, osim ovog zadnjeg, mislim da je dio toga Nikola već odgovorio pa je bilo lako. E, ali evo sad jedno ću ja odabrati iz publike jer meni je dosta blisko jer sam se tim u životu nekad i bavila. Ali evo, jel, koliko je tebi poznat uopće taj porezni dio i, i često, često ljudi pitaju općenito kod investiranja, a mislim da su pravila dosta bar u Hrvatskoj jednostavna pa evo ono, možda da odgovorimo na to. Da, da, poprilično su jednostavno. E, prvo bih e, iskoristio priliku da kažem da e, u Hrvatskoj postoji od 2017. udruga za blockchain i e, koja organizira svoje mjesečne meetupe, uvijek sa nekom zanimljivom temom i do sad smo već dva puta imali temu poreza. E, jednom prilikom e, je dosta detaljnu prezentaciju o oporezivanju kriptovaluta držao e, naš kolega Hmm, ovaj, koji između ostalog radi i računovodstvo za, za elektro, koji je jako dobro upoznat sa tom temom. A drugi put nam je došao Paulino Lonza, koji mislim da je sad ravn, zamjenik ravnatelja poreznog uskoka. Znači, iz, Paulino Lonza iz ministarstva financija i e, koji je dosta detaljno također prošao snimke oba dva ta e, mita pa se nalaze na, na YouTube od naše udruge e, ubik.hr, e, i tamo je stvarno jako duboko i detaljno to objašnjeno a odgovor na ovo pitanje u principu poprilično jednostavan um, Oporezuje se jednako kao, kao, i bilo koja druga dobit od ulaganja u financijski instrument, znači prema zakonu na kapitalnu dobit, uvijek zaboravim točne brojeve, ono što ljude najviše obraduje je da ako držite svoju investiciju dvije godine, onda niste obavezni platiti nikakav porez. Jel? Ako svoju investiciju likvidirate unutar dvije godine, onda plaćate 12 ili 18%, uvijek zaboravim točnu cifru. Jel? Ali ono, radi se o nekom razumnom, razumnom postotku. Većina, bilo je bilo jedno zanimljivo pitanje na LinkedInu, mislim da je neko pitao o postotku spekulanata, Kripto jel većina ljudi u kripto uh, zajednici koja znam uh, ulažu dugoročno. Na više od dvije godine jel jako malo njih znam koji su nešto kupili pa prodali u roku od ne znam pola godine pa sad moraju moraju plaćati porez i tako dalje. Ono se radi ljudima koji svoje kriptolute drže duže dugoročno jer vjeruju to i tako dalje znači ono klasični investitori i takvi ljudi ne plaćaju porez. Ako dođe porezna i postav, krene postavljati pitanja, pošaljete, pokažete kupio sam tad, prodao sam tad, evo ovdje dokumentacija, izlist transakcija i to je to. Jel? Tako da, prilično obrazivanje je poprilično jednostavno. Da, mislim nema posebnih pravila, ja bih rekla, za kripto u odnosu na drugu vrstu imovine. Ovo što si rekao, dvije godine držanja te oslobađa plaćanja poreza na, na kapitalnu dobit. Stopa je inače 10% bila plus prirez, ali od 12% je od sljedeće godine, tako jer se mijenja ta ukida se prirez, pa ovo pa ono. Tako da je i ta stopa sama po sebi dosta niska u odnosu na ove zemlje ha, u okruženju. Jedino ovo što e, mislim, a evo to možda je, treba pojasniti, da dok dogod god si ti u, u, u kriptovalutama, znači ako ku, kupuješ jed, iz jedne, prelaziš u drugu, nisi u obvezi plaćanja poreza, nego tek pa da, u ovoj ne. dijelu konverzije u fiat evo, to je ono što da, da, da. možda ljude buni, tako da. da. Što Rekla bih, evo, povoljam da, to, porezni to pa to, to, ta, da, dosta dobra situacija, ne, ono, ja evo, kad mi dođu ljudi, pa ima svaki tu. Pa pita, pa jel bi mogo ti meni? rekao, pa, ljub, pa daj plati porez čovječe. Da, Lakše <laughs> se život i sebi i meni, mislim, naš, ono, 10%, posto koliko, 12% poreza, mislim. Da, da, trebaš biti sretan da plaćaš porez, jer zapravo si zaradio, to je suština Hada? cijele priče, Hada. jel? Da, najlakše je za platit, ali li možda neke specifičnosti, evo baš smo imali i pitanje kako se so obračuna porez na staking, znači to je onako zdravoseljački rečeno kao nekako rečenje, ali kriptovaluta ili na airdrop, dakle na kriptovalute koje dobijamo besplatno, ako se ne varam, evo ti puno bolje parataštim terminima od mene, ili znaš možda kakve su porezne poslice? Ne znam poslice na pamet. Tih. Ne znam na pamet, ali znam da smo to obradili i u prvom i u drugom predavanju na temu oporezivanja koje smo imali u okviru udruge. Da sad, pokušavam se sjetiti ovaj, pa možda kažem krivo, najbolje je zbilja ovaj pogled tamo ima na svakom videu točno Zalijepit ćemo se, mi onda. Se ćemo. Što ti, da. Da. Ovo što spominjemo ćemo zalijepiti u komentar videa pa onda neka ljudi potraže da, da, da. najbolje. Evo, tako da te... Ali pa, pisali smo porezno i kroz udrugu. Ne, ja, osobno, ali udruga je pisala porezno i porezno se tu očitovala po tim pitanjima, tako da i to je porezno riješeno i nije nešto pretjerano komplicirano koliko se sjeća. Dobro, evo onda jedan ovako više praktični savjet ako možeš ga dat, tako da evo za one koji možda počinju, kao što si rekao. Ja. Pa evo mogu reći šta ja osobno koristim. Ja koristim Exodus i Trust, to su mobilne aplikacije. Na mobitelu bitno je samo da si svoj, to se zove seed, seed phrase, kao sjeme, jo? svoj seed phrase zapišete, najbolje na komad papira, to na nekoliko komada papira, i pohranite gdje već pohranjujete svoje dragocjenosti. jel Ovaj, ono, pretpostavljam da zbog prirode vaše publike možda nešto gledatelja pa je kupilo pločicu zlata ili nešto kao investiciju, pa gdje ćete staviti pločicu zlata, tamo stavite ovaj i svoj, svoj taj seed phrase zapisan na papiru u slučaju da ostanete bez mobitela jel, ovaj, da možete onda opet doći do, doći do svojih kriptovaluta. Trust i Exodus su ono, čak i najpopularniji meni osobno su dosta zgodni za korištenje sigurni ovaj sigurni su poprilično A ako ste dovoljno paranoični vi slobodno instalirajte wallet kupite kriptovalute pohranite na njega zapišite seed pohranite taj seed na nekoliko fizički odvojenih lokacija i onda da wallet da ga, onda, onda vam, nitko niko ne može ništa dok ne dođe do, tih, do, do, vašeg sida zapisanog gdje ste, već, gdje ste ga već, pohradili. Nadam se da, da slušate zadovoljan sa odgovorom. Da, siguran sam. Ova, evo da se vratimo, baš si spomenuo to zanimljivo pitanje sa linkedin -a. to mi je bilo u planu svakako pita danas, E, Barata što možda s nekakvim statistikama, znači koliki postotak transakcija, evo ako ćemo pričati recimo o Bitcoinu kao evo, najveće najvećoj kriptovaluti, se odnosi evo, na nekako dugoročno investiranje, koliko je zapravo nekakva špekulacija, znači e, možda nekakvim kraćim vremenskim rokovima i možda evo i pitanje za druge neke kriptovalute, jel, koliki postotak kriptovaluta se na kraju dana pokaže nekakvom prevarom, jer znamo da u tom svijetu, jel ipak toga, toga ima možda i više nego u tradicionalnom financijskom svijetu. Pa mislim, ono, zvučat će grubo, ali 99% toga su prevare Zato što napraviti kriptovalutu je dva klika posla. Jel? E, kod izdavanja nekakve obveznice ili tako dalje, kod osnivanja fonda, e, to postoji cijela procedura. Jel? E, poanta upravo te slobode... E, ovaj koji donosi kripto je da svako može napraviti kriptovalutu. I sad e, ako ste vi spremni uložiti u neku kriptovalutu zato što vam je neko na cesti rekao da je to sjajna investicijska prilika i onda to na kraju ovaj ispadne prevara vi niste napravili nikakav due diluđen, niste se informirali, niste se obrazovali, naprosto ste ne ste dali svoje novce nepoznatom čovjeku. <laughs> Mislim, kad, kad ulažete novac u kriptovalutu bez ikakve edukacije, bez da ste se potrudili naučiti išta o tome što radite, to je doslovno kao da ste nepoznatoj osobi dali, dali novac u ruke. Jel? Tako da da, naravno, ono, postoji tu hrpa prilika za prevaru. U ali ono među dvadesetak recimo ako ulažete u bilo koju od dvadesetak najjačih e, kriptovaluta, postoji ono, e, dobra šansa da, da se radi o zdravim projektima, ali i tu je potrebno. Naglašavam, čak i, i ako i u najpopularnije kriptovalute ulažete, i tu je potrebno dobro se informirati i tu postoji e, popriličan rizik e, da stvar na kraju, na kraju pukne. Recimo, jedna od najvećih e, jedna od najvećih propasti kriptovalute u povijesti je bila Luna, koja je, mislim, na svom vrhuncu bila top 7 ili tako nešto. Tako da dakle, kriptovalute su iznimno visoko rizično ulaganje. Ko nije spreman izgubiti sva svoja sredstva, nek ne ulaže u kriptovalute. Jel? Sad molim te, mi možeš ponovi prvi dio pitanja. E, je li imaš možda nekakvu statistiku, dakle koliki postotak transakcija, konkretno možda na Bitcoin mreži se odnosi da, da. na, na nekakvu špekulaciju, a koliko nekakemo reći, dugoročno investiranje. To, to ovisi o um, um, ovisi od definiciji spekulacije investiranja, naravno to uvijek postoji malo. Jer dosta ljudi je za kriptovalute saznalo unutar zadnjih par godina. Tako da ako investiranje definiramo kao ulaganje sa horizontom većim od dvije godine, onda većina ljudi koji su ušli unutar dvije godine svi su, speku, sve su spekulanti. Jel? E, ajmo reći ovako, e, znam jako malo ljudi koji su ušli u, u kripto s namjerom da zarade nešto u roku od dva dana i da izađu van. Znam jako puno, znači to je sad anekdotal, to, to su, to su moje iskustva. Jel? E, većina ljudi koje sam upoznao kroz kripto zajednicu e, su uložili novce i imaju problem da, da, da izađu van, čak i kad kripto naraste, kom neću ja prodavat, to je moj kripto, nemoj, pazi ja sam to uložio, neću, neću izlaziti van. To je, to je dosta čest sentiment ove, među ljudima koji se kreću u kripto zajednici. Što se tiče statistika, one ne postoje zbog prirode e, kriptovalute. Kriptovalute su anonimne. Jel? Je, jako teško je e, Isto kao što je teško napraviti detaljnu analizu ovaj, na koji di se troši cash, na šta i tako. Da. Možete vi pitati ljude, ali to nisu kao fondovi koji moraju prijavljivati svoje transakcije, svoje statistike regulatoru, tu ne postoji takav, čak i da postoji obaveza, ne, ne, ne možete vi tu dobiti e, točne informacije. Tako da da, sigurno postoji određeni, broj, e, određeni dio spekulacije, mislim da su većina investitori, ali e, moram priznat, znam, to, vidio ste to pitanje na LinkedInu, e, ona se s ovom tu nekakvu stigmu spekulacije. Nisam siguran zašto bi spekulativno ulaganje bilo problematično. Ako je netko donio svjesnu odluku ovaj da želi day tradat, da želi swing trade, da želi gledati sjedit 18 sati dnevno pred grafovima i probati uložiti i dobiti povrat na investiciju u roku od par dana. Ja nisam siguran zašto tu postoji jel to neki prljav posao, je li to ilegalno, je li to moralno neispravno, jel tako da što sve tiče da su svi kripto investitori u biti spekulanti, ja iskreno ne vidim, ne vidim pravosti. Da, da, sama špekulacija po sebi sigurno nije problem, problem je ako joj radiš, a ne znaš zašto i, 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 ili što edukacija, radiš. Edukacija, edukacija, edukacija. Tako je. E, odličan uvod u zadnje pitanje, jer upravo to je ono, mislim da za to područje je možda edukacija možda najvažnija, jer nekako imam osjećaj da ovo čem to ni ja pišem o ETF-ovima, doslovce možeš ujedno poslje podne na kavi prilično dobro objasnite. Ovo što si ti sad danas spomenuo je puno toga, pa me možda zanima, spomenuo si i Money Motion, motion konferenciju kao jedno od možda izvora <laughs> ovaj, edukacije, ali generalno što bi, što bi ti preporučio možda od literature, podcasta, YouTube videa, što god ljudima može pomoći da ovaj svijet malo bolje i ono na neki način što si rekao ima toliko toga, uvijek je problem naći ono š, od čega krenuti i onda za onog koga zanima više možda nastaje. Pa evo, ako imaš kakve preporuke definitivno je sad prilika da nam kažeš. Pa mislim da je kripto zajednica izrazito prijateljski nastojena prema ljudima, prema novim ljudima koji žele učiti. Preporučam uključivanje u našu udrugu za blockchain i kriptovalute. Mi se trudimo jedanput mjesečno osim za vrijeme ljetne pauze, imati meetape. Uglavnom su u Zagrebu, ali održavamo ih u Rijeci, Splitu i u Osijeku. E, također, e, barem jedan godišnje imamo dvodnevnu e, edukaciju osnove kriptovaluta gdje prilično detaljno prođemo e, kroz, kroz ovu tematiku i e, ono, najveći kripto u Hrvatskoj zbilja se potrude e, predavač su najbolj, najveći kripto naši iz community a koji se, koji se poture zbilja na ono do, dobili smo sjajne ocjene od, od posjetitelja jel zbilja se da daju dobre dobre informacije. Um, naši meetupi um, imamo nešto resursa i na i na snimke su prošlih mitapa i tako uh, dalje. od podcasta m, na nekoj osnovnoj razini uh, definitivno Coin Biro. YouTube kanal koji svaki par dana izbacuje Fantastične vide na, na poprilično ono, Jednostavnoj razini tako da bilo koliko tek kreće s kriptovalutama Može pratiti a osim kriptovaluta Gleda pišu i to jest govore i o makroekonomiji Financijskoj industriji iz ugla kriptoentuzijasta jako jako zanimljivo jako zanimljivo za neku višu razinu bi preporučio Bankless oni dosta tehnički ulaze u tu temu tako da to je za one koji već koji već znaju temelje i koji se već ovaj bave sa kriptovalutama spominjala si konferenciju za one koje kripto koji zanima baš kripto naša udruga organizira godine u Splitu Uh, u petom mjesecu konferenciju Blocksplit, koja je kripto only, uh, nekih 500-600 ljudi dođe iz cijele Europe, mislim iz cijelog svijeta, ali ajmo reći da skoro 50% su strani posjetitelji, jel? tako da da se upoznat zbilja zanimljivih ljudi, vidjeti zanimljivih projekata, jako puno naučiti. Uh, spomenula si uh, Money Motion konferenciju, to je generalna financijska konferencija, znači tamo je, ja sam jedan od osnivača, ali kripto je 20 posto možda predavanja. To je više generalno financijska ne samo edukacijska, ali i edukacijska konferencija. Ovaj, prošle godine, to jest, ove godine nam je kinod, nam je bio član uprave Revoluta, imali smo ljude iz Mastercard i tako dalje. Uglavnom koga zanima više o financijskoj industriji, ne samo ovaj kripto, nego recimo banking, payment, fintech i kripto, e, svakako jako puno se da naučiti ovaj i na Money Motionu. u trećem mjesecu sljedeće godine ide ide nova iteracija. Prošle godine je bilo rasprodali smo 1200 mjesta, sljedeće godine idemo, idemo sa duplo, ovaj, tako da koga zanima tematika stvarno? Super, e, mislim da si daveo dosta toga, pokušat ćemo, pokušat ćemo, povezati to sa, ovaj, stvarno sa web stranicama tako da ljudi to mogu naći poslije, gledaj, ovi koji gledaju video. Da, mislim da ovo ovaj, ovaj, je vrlo, vrlo široka tema, e, negdje pola otprilike pitanja, mi smo pitali Sandra što smo, što smo pripremili, što smo dobili u naprijed, što smo dobili sad u komentarima, nažalost ne stignemo sve, e, pa evo ostavit ćemo prostora za nekakva buduća druženja, webinare, e, u svakom slučaju ja hvala puno i na, na ovim podijeljenim resursima, mislim da će koristiti svima koji e, koje ova tema više zanima evo to je bilo to za, za večeras hvala ti nikola još jedan put na, na dolasku bilo je stvarno e, barem nama sigurno vjerujem i gledateljima e, zanimljivo i korisno e, tako da eto vjerujem da se družimo još nekom drugom prigodom da e, hvala vam na pozivu e, bilo je zbilja zadovoljstvo pričati s vama hvala na sjajnim pitanjima i e, hvala publici na pitanjima e, eto ja se isto veselim e, ako bude još koji poziv sigurno se vidimo i družimo hvala još jednom i pozdrav svima Ok. Ok.